Dobrodošli počinju vijesti. Zadnjih su godina praktički sve škole na području Osječko-baranjske županije, kojima je županija osnivač, energetski obnovljene. Kako u većim sredinama, tako i u manjima, u kojima se i takva ulaganja samostalno nikada ne bi mogli priuštiti. U red takvih ulazi i općina Gorjani sa svojih 1500 stanovnika. Uz financijsku potporu županije u visini od 2 milijuna i 100 tisuća kuna, tamošnja škola je energetski obnovljena, te iz razreda D prešla u energetski razred B. Provedena je i plinifikacija škole u Gorjanima, sustav grijanja sa lož ulja prebačen na plin. Ukupno je Osječko-baranjska županija u tu općinu uložila u zadnje 4 godine 4,5 milijuna kuna. U Gorjanima je županija uložila i u obnovu i opremanje sustava primarne zdravstvene zaštite, a učenici i ovdje imaju besplatan školski obrok. Ukupno je na području te općine uloženo 30 milijuna kuna iz izvora od lokalnih preko županijskih pa do državnih. U satnici Đakovačkoj izgrađena je u mandatu na isteku sportska dvorana u kojoj je Osječko-baranjska županija uložila više od 2 milijuna kuna, a kad se zbroje svi realizirani projekti izravna ulaganje županije u satnicu Đakovačku iznose 10,5 milijuna kuna. Od samostalnih općinskih projekata ističe se prekogranična suradnja na projektu proizvodnje električne energije putem panela i energetski učinkovita javna rasvjeta. Općina Drenje pak pokriva čak 12 naselja, što usložnjava posao tamošnjem načelniku u namjeri da se ravnomjerno ulaže u sva naselja. Nažalost, situacija je takva da je u pojedinim mjestima čak i asfaltiranje prometnica prioritet. Tako je donedavno bilo i u Bračevcima, gdje je bila asfaltirana samo glavna cesta. Zahvaljujući pomoći od pola milijuna kuna Osječko-baranjske županije, sad je situacija popravljena i asfalt su dobili stanovnici još jedne ulice. Tomu valja dodati i sitnije projekte poput besplatnog školskog obroka i dječjih igrališta, no u najavi je jedan veliki, a to je uređenje jezera Borovik. Od preuzimanja osnivačkih prava nad osnovnim školama, grad Vukovar uložio je 5 milijuna kuna u investicijsko održavanje i imovinu škola. U sve škole uveden je program produženog boravka. Osigurana je potpora pomoćnika u nastavi učenicima u potrebi. A dugi niz godina grad Vukovar pomaže roditeljima učenika u nabavci obrazovnog materijala i preobuke. Na sastanku vukovarskog gradonačelnika Ivana Penave i ravnatelja vukovarskih osnovnih škola istaknuto je kako su se od prebacivanja osnivačkih prava Vukovarsko-srijemske županije na grad Vukovar, standardi, infrastruktura te kvaliteta izvođenja nastave značajno podigli. Nakon što je Osječko gradsko vijeće u prosincu 2020. usvojilo, danas je u dvorani Gradski vrt predstavljeno i tiskano izdanje dokumenta Strategije razvoja sporta do 2030. 6 je osnovnih tematskih područja u tom strateškom dokumentu s akcijskim planovima djelovanja tiskanog u 300 primjeraka, a riječ je o sportskoj infrastrukturi, temi trenera i drugog stručnog osoblja u sportu, financiranju sporta, natjecateljskom sportu, školskim i akademskim sportovima te tjelesnoj rekreativnoj aktivnosti građana. Strategiju između ostalih promovirala zamjenica osječkog gradonačelnika Žana Gamoš. Veliki derbi između dvije vodeće momčadi prve HNL lige Osijeka i Zagrebačkog Dinama u 30. prvenstvenom kolu u Gradskom vrtu okončan je neodlučenim rezultatom 1-1, pa su Zagrepčani ostali na vrhu s 2 boda prednosti pred drugoplasiranim Osjećanima. Gosti su poveli već u 5. minuti pogotkom Majera, dok je u nastavku poravnao pričuvni napadač Erceg u 64. minuti. Derbi je kvalitetom i borbenošću opravdao očekivanja, iako oba suparnika mogu žaliti za svojim propuštenim prilikama za pobjedu. Preostalo je još 6 prvenstvenih kola u kojima će pasti konačna odluka o osvajaču naslova prvaka Hrvatske. Osječani u sljedećem 31. kolu gostuju u Rijeci u nedjelju 25. travnja. Vrijeme sutra nas prema prognozi očekuje pretežno sunčano vrijeme, povremeno s umjerenom na oblakom u noći i ujutro na istoku i u gori uz više oblaka. Mjestimice može pasti malo kiše, vjetar umjeren sjeveroistočni i sjeverni. Najniža temperatura zraka kretat će se od 1 do 7 celzijevih stupnjeva, a dnevna od 15 do 20. Hvala što ste bili s nama u vijestima. Vidimo se u dnevniku.